Ovoj temi u nastavku gost Al-Džazire je fra Ivo Marković, profesor na Franjevačkoj teologiji u Sarajevu. Dobrodošli i hvala što ste odvojili vrijeme za Al-Džaziru. Čuli smo, profesore, da lokalne zajednice trebaju učiniti više na dijalogu kako bi osudili i u konačnici iskorijenile napade. Šta bi konkretno trebalo preduzeti? Upravo valja imati na umu da su religijske zajednice na lokalnoj razini snažne. Tu su najsnažnije. 99% religijskog života ostvaruje se u crkvi, džamiji i kad se nešto dogodi, župnici, to su najvažniji članovi religijskih zajednica i imami, izuzetno su važni da reagiraju. Prvo je najvažnije kad se nešto dogodi da onaj koji je pretrpio štetu ne kapitalizira to negativno. Da odmah pravi osjećaj ugroženosti, da sada još više produblje negativne energije, nego je važno da drugi od onih koji su, odakle su eventualni počinitelji, da oni reagiraju, da se razvija onaj suvremeni ambijent, da religijske zajednice bez međureligijskog konteksta ne mogu živjeti, da se osjećaju odgovorno da je nešto u njima bolesno i odmah da to treba liječiti. To znači dovoditi ljude u komunikaciji, razvijati odnose prema drugim religijskim zajednicama, da su to također putovi prema Bogu, da oni proizvode rezultate vjere. Dakle, u tom smislu i tekako, ovo je bitan kod nas, taj čisto religiozni ambijent da se izvadi iz identitetskog, nacionalnog, odnosno kulturnog ili civilizacijskog, nego da religijska energija vjere tu vrši svoju transformaciju. Kad ste govorili o religijskoj energiji, da li vjerske vođe u Bosni i Hercegovini nekada i sami svojim izjavama doprinose ovakvim situacijama? Svakako, vidite, najveći problem je kod nas što se puno govori o ugroženosti. Evo vidite, sada biskupi reagiraju, ugroženi Hrvati, ugroženi muslimani, svi ugroženi. Kad se govori o ugroženosti, stavlja se ljudi u ambijent straha. To je najveći, a strah je najveći neprijatelj mogući ove Bosne, uopće, to je životinski ambijent. Uopće za čovjeka to je nezdrav ambijent. Religijske zajednice, snagom te svoje religijske pozitivne energije, to su religije gdje se živi s Bogom, gdje se najpozitivnija energija našeg svijeta stvara. Da stvaraju tu energiju povjerenja, da izgrađuju dakle, te odnose ne ugroženosti, nego ambijent stabilnosti, povjerenja. Da li to one, po vašem mišljenju, dovoljno rade u Bosni i Hercegovini? Ne, naše su religije, vidite i sami, mi imamo, živimo u svijetu gdje se govori o povratku religije, vidite koliko je religije u politici prisutne. Nije to povratak vjere, nego manipulacija religije. Religijske zajednice moraju znati svoj interes, a to je vjera, to je život s Bogom. A ne da budu instrumentalizirani u tim identitetima sitnim, nacionalnim, kulturnim ili civilizacijskim. Naša se religija zaista na ovom prostoru moraju vratiti sebi i iščupati se iz tog manipulativnog političkog društvenog ambijenta, dakle da definiraju svoju misiju, svoje interese. Šta bismo mogli reći o samim vjernicima? Većinu građana Bosne i Hercegovine, kada bismo pitali, oni bi rekli da su vjernici. Međutim, koliko zaista njih jeste vjernika kada uzmu i napadaju vjerske objekte? Upravo je to pitanje. Što su u nas, religije su osnova. Iz religija nastaje nacionalni identitet, iz religije nastaju kulture, nastaju civilizacije. I sada ljudi misle, ako su pripadnici nacije, odnosno kulture, odnosno civilizacije, da su vjernici. Biti vjernik to znači nešto dubinski, konkretno u temelju svog života imati u odnosu prema transcendenciji, prema Bogu. Što je, znate, to su najsnažnije energije koje izvrću, obraćaju, prevrću čovjeka. A tu moramo iskreni biti, postaviti pitanje. Koliko su naše vjerske zajednice ambijenti vjere, a koliko su instrumentalizirani manipulativni prostori ovih identiteta? Ko onda zakaza u ovom društvu? Ja mislim da su prije svega su zakazale religijske zajednice što su dopustile da ovako budu nemilosrdno manipulirane u politici. Moraju se vratiti svom poslu, a odustati od iskušenja. Da li je to sada moguće u ovom trenu? Mislim da je moguće. Ima ljudi koji to rade. Mislim da je na odgovornosti na medijima, na društvenim radnicima, da se razvija ova kultura poštovanja prema religiji. Imate, vidite sad ovo što se govori o islamofobiji, to paljenje ovih Kurana ili Biblije. Imate, mora se vratiti dostojanstvo da se u vjeri radi sa nečim svetim. To znači ne samo u odnosu prema Bogu, prema svetome, nego i u čovjeku, da je to nešto najsvetije, a nešto ne ovako kako smo danas napravili nevjerojatnu inflaciju tog religijskog života, upravo zato što je toliko izmanipuliran u politici, kulturnom ambijentu i civilizaciji. Vama hvala najljepše za vrijeme koje ste izdvojili za Al-Džaziru. Dakle, naš gost je Ivo Marković, profesor na Franjevačkoj teologiji u Sarajevu.